Obitelj borilačkih sportova u Slavonskom Brodu od prosinca prošle godine bogatija je za Hapkido klub Sveti Mihovil, koji je s radom počeo u ožujku ove godine. Klub su osnovali bivši pripadnici specijalne policije iz Domovinskog rata Miljenko Kovačević, Davorin Matković i Filip Vučković. Njima se od prvog dana priključio danas policijski službenik Davor Lovrić. Hapkido je baziran na nekoliko borilačkih vještina, a datira još od sredine 20. stoljeća. Znači, to je kombinacija tekvandoa, karatea, aikida, juda. Iz svake vještine uzeti jedan dio i napravljena jedna kompleksna vještina. Isto tako imamo i ženskih članova kluba i dobili smo jako puno upita da li ćemo organizirati žensku samoobranu, ono. I ovim putem pozivam sve ljude koji žele trenirati oba spola da nam se obrate svoj red. U klubu je trenutno 30 članova koji ponedjeljkom i petkom od 17 do 19 sati treniraju u dvorani obrtničke škole, dok ih uskoro očekuje i jedan termin u maloj dvorani Vijuš. Sami treninzi nisu lagani, te se dosta polaže na fizičkoj pripremi. Polaznici koji dolaze na treninge prvo moraju naučiti udarce rukama i nogama, te padove i bacanja, kako bi se s njima mogle raditi kompliciranije vježbe tehnike. Mi, recimo, za sada ne radimo sa djecom, sa osnovnoškolcima, radimo sa srednjoškolcima i sa odraslima. Niko od nas trenera nije plaćen za svoj posao, radimo volonterski. Šta nam je cilj? Cilj nam je, znači, da obučimo mlade ljude, da se nauče braniti, da se bave sportom. Nakon samo nekoliko mjeseci članovi Hapkido kluba Sveti Mihovil nastupili su na prvenstvu Hrvatske, koje je prošli mjesec održano u Cerni. Klub je nastupio s 5 članova te su se prijavili za nastup u 6 disciplina. Na kraju su osvojili 4 zlatne medalje, 3 srebrene i 1 brončanu. S tim rezultatima Brođani su osvojili prvo mjesto među seniorima kao klub i ukupno drugo mjesto u svim kategorijama. Najuspješniji na državnom prvenstvu bio je Miljenko Kovačević, koji je bio najbolji u samoobranama kod majstorskih pojaseva, te ekipno u samoobranama zajedno s Davorinom Matkovićem i Predragom Maslešom. U tehničkim padovima je Davor Lovrić osvojio zlatnu medalju, kao i Predrag Masleša u samoobrani za učeničke pojaseve, dok je drugo mjesto pripalo Filipu Vučkoviću u samoobranama kod majstorskih pojaseva. Kao mladi klub iznimno dobri su rezultati. Da su neke financijske mogućnosti da možemo više članova slati na državna prvenstva ili europska prvenstva, pokazalo bi se kako klub napreduje. Tu bi prije svega pomenuo kolegu iz tekvando kluba Alfa Brod, koji nam je uvelike pomogao i prilikom organizacije i prilikom organizacije općenito kluba. Prije svega tu je Robert Katušić i ovim putem mu zahvaljujem. Rezultati su dobri zato što mi nismo jučer krenuli trenirati samoobrane. Naš staž je puno duži. Mi smo u biti bili svi pripadnici specijalne policije gdje je bila najnormalnija stvar svakodnevno trenirati, što kondicionirati, što trenirati borilačke vještine, a osnova toga je bila džiu-džica, odnosno samoobrane, što je usko vezano sa ovim načinom rada. Nedavno je Davor Lovrić nastupio na europskom prvenstvu u Belgiji, međutim zbog teške ozljede u prvoj borbi nije uspio doći do odličja. Međutim, sami nastup na ovom natjecanju za Brođane je veliki uspjeh. Koristim ovu priliku da se zahvalim gospodinu Josipu Klemu, koji je inače predsjednik naše krovne udruge veterana specijalne policije, bez čije financijske pomoći pripadnik našeg kluba ne bi mogao otići na europsko prvenstvo u Belgiju, koje je bilo unazad mjesec dana. U sljedećoj godini klub u veljači očekuje pan-europsko prvenstvo u Zagrebu, pa u travnju na istom mjestu i Croatia Cup, a na kraju godine prvenstvo Hrvatske i europsko prvenstvo.